Danas smo iz Hrvatskog saveza slijepih primili pismo koje su nazvali pismo bez adrese. Zbog čega su nezadovoljni i kome su zapravo uputili svoj apel, reći će nam Maja Sever, koja se nalazi u prostorijama Saveza u Draškovićevoj ulici u Zagrebu. Majo, zna li se što sadrži pismo i zapravo kome je upućeno? Da, zna se. Pismo sadrži puno gorčine, puno nezadovoljstva. Pismo sadrži upozorenje da se u ovoj državi ne vodi dovoljno brige za osobe, za slijepe osobe, slabovidne osobe i uostalom osobe kojima je zapravo potrebna nekakva pomoć. Nakon što smo primili pismo danas, odmah smo se dogovorili i odlučili posjetiti ljude u Hrvatskom savezu slijepih i slabovidnih i evo tako sam došla tu u Draškovićevu ulicu u zgradu Hrvatskog saveza na mjesto gdje je, javljam se upravo iz knjižnice, knjižnica o kojoj smo često izvještavali, knjižnica koja puno daje slijepim i slabovidnim osobama, u kojoj su se mnogi uključili, koji su pomagali da se snime audio zapisi brojnih knjiga, drama. Ovdje u ovoj zgradi djeluje dramski studio slijepih i slabovidnih, studio koji je proizveo mnogo odličnih predstava za koje su se mnogi kritičari složili da su bolje od predstava profesionalnih kazališta, ali ipak taj dramski studio nema status kazališta. Mnogo toga nedostaje slijepim i slabovidnim osobama. Mogu čak reći da, kao što su napisali u pismu, su mnogo puta i prevareni. Zato je sa mnom Vojin Perić, čovjek kojeg smo često ugošćavali u Hrvatskoj uživo, često zbog toga što ste radili te sjajne predstave, ali i uvijek iskoristili priliku da upozorite na loše stanje. E sad, ovim danas pismom, kojim na početku se pitate kome uopće da ga uputite. Pa ovako ću vam reći, hvala redakciji koja je prva reagirala i hvala mediju koji je prvi reagirao. Dakle, mi smo poslali, moram reći da je kultura jedan od rijetkih segmenata koji nas za sad ne zabrinjava i koji doista ispunjava sve svoje obveze. Ali pismo je to točno, pismo je puno gorčine zato što smo pisali svima. Dakle, predsjednici Republike, predsjedniku vlade, potpredsjednicima vlade, predsjedniku Sabora, potpredsjednicima Sabora, strankama. Nitko nije odgovorio. Pisali smo im, dakle, diskretno kako se pišu apeli i pisma. Onda smo im poslali otvoreno pismo koje su mediji objavili, nitko nije odgovorio. Onda smo rekli, ok, nećete odgovoriti, sad pišemo našim ljudima. Dakle, poštovani članovi Saveza slijepih, poštovane osobe s invaliditetom koje se osjećate građanima zadnjeg reda, jer već 20 godina imate najmanji doplatak u Europi, dakle ispod Kosova i ispod Moldavije, i to puno ispod. Razmislite o tome za koga ćete glasovati. Nas je nekoliko stotina tisuća. Ako pribrojimo naše obitelji, to je jedno prilično glasačko tijelo, pa razmislite. Nemojte glasovati za one koji 4 godine nisu dali niti 1 kunu da se pojača naknada. Nemojte niti za one koji su 22.4. donijeli uredbu kojom nam se uzelo 50%, odnosno poslije 30%, dakle našim udrugama i našim savezima koji obavljaju posao države jer rade socijalne usluge. Država je uzela novce, ostavila odgovornost. Hvala lijepo. Nadalje, nemojte glasovati za one koji nisu izabrali pravobranitelja ili pravobraniteljicu za osobe s invaliditetom jer je to očito presložen proces kojeg mi nismo ili dostojni, jer što će se sad dogoditi? Sad će se rasformirati cijeli ured. Dakle, nešto je trulo u politici hrvatskoj. Nikad neću u Hrvatskoj kao državi, ali u hrvatskoj politici. Kako to da mi imamo manju naknadu nego u Moldaviji, da ne kažem da Bosna ima 4 puta veću naknadu, Srbija 5 puta veću naknadu, a imaju duplo manji prosječni osobni dohodak. Vojne, pojasnimo još malo našim gledateljima, ta naknada, za povećanje te naknade zapravo borite se godinama. Ma gledajte, to je šuma propisa. Što je naknada? Naknada nije nešto da vi kupite sebi sladoled ili ne znam što i živite bolje. Naknada je kompenzacijski novac koji vi trošite da pokrijete troškove prouzročene invaliditetom, prouzročene sljepoćom. Dakle, čovjek ne može, pa ljudi moji, kako slijepa osoba da se snađe u shopping centrima? Tko da je odvede? Nekomu to mora platiti. Ispada da su naše obitelji žrtve nas samih, jer nas oni vode, jer je to izgleda logično. Ali meni nije logično. Dakle, evo odjednom, u resornom ministarstvu ima 100 milijuna
Ok, u svrhu koja je bitna za demografiju. Ali kako to da nema ništa da se naknadi ovih 30% koje su nam uzeli, a sami su nas u prošlom mandatu, dakle ja očekujem od Ministarstva socijalne politike i mladih da ima svoj kontinuitet, gurnuli u resor Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Sad je to važno što ćemo isto pojasniti gledateljima, iako smo često izvještavali, Nacionalna zaklada civilnog društva koje su zapravo srezana sredstva u proteklih par mjeseci. To je to što ste rekli na ovoj na sjednici, telefonskoj sjednici. Tako je. To je 22.4. donešena je, dok je još zasjedalo, dakle, Vijeće za razvoj civilnog, odnosno civilnog društva, telefonski je dogovoreno da se usvoji uredba. I nakon toga nas je zapravo uvuklo u zamku jer su nas sve tretirali. A ovdje se radi o udrugama kroz koje se ostvaruju prava, odnosno o udrugama koje obavljaju socijalne usluge prema svojim članovima. Prema tome, kako to da država neće platiti poslove koje nam je sama dala da ih obavljamo, odnosno udrugama. Jel? Ali ono na što zapravo i vi upozoravate i u ovom pismu, ta činjenica da je posao koji bi država trebala obaviti i skrbiti o osobama s invaliditetom je prebačena na taj civilni sektor i na udruge i onda je dovoljna jedna ovakva uredba da se to ukine. Ali to se u principu nije smjelo dogoditi. Udruge u civilnom društvu rade zagovaranje. Rade, dakle, na poboljšanju zakonodavstva i tako dalje. Ljudi moji, Hrvatska je jedna od prvih zemalja koja je usvojila konvenciju i potpisala konvenciju UN-a. Ona se ne provodi. Budimo konkretni, jasni. Dakle, naše udruge će se zatvoriti i mora se vratiti 30%. Vjerujte mi, ovo je pismo, bit će još pisama, ali mi ćemo se okrenuti ka Vijeću Europe. Mi ćemo otići u Brisel, mi ćemo zamoliti naše parlamentarce da se izbore za ovo što se ovdje događa. Ovo je zanemarivanje koje traje 20 godina. Bili smo 3 puta na ulici i ništa se ne događa. Mislim, nije pošteno. Ja ću reći još jedno, reći će mi nemaš pravo, ali imam. Generatori krize u Hrvatskoj nisu ispaštali, ništa im se nije uzelo. Zna se ko je generator krize. Politika koja ne zna obavljati svoj posao. A sve se lomi na najranjivijim skupinama. Ja naprosto mislim da to nije ok. Osim toga, tko nam je osigurao aktivnu participaciju u političkom životu? Imali smo 2 predstavnice u parlamentu, sad nemamo ništa. Zašto? Jer smo osobe s invaliditetom, jer manje vrijedimo. Što? Ali onda to recite otvoreno pa ćemo tražiti mjesto u božnicama. Ovo nije dobro, ovo nije normalno. Hvala lijepa, gospodine Periću. Vjerujem, ni mi u redakciji Hrvatske uživo, ni naši gledatelji sigurno ne mislimo da ste vi... Oprostite, gledatelji, stvarno malo sam u tonu pisma, ali... Neka ste vi ste vrlo dobro pobrojali stvari i stvari na kojima ste zakinuti i ovo zadnje što ste rekli, nema predstavnika u Saboru. Vrlo oštre, vrlo jasne poruke, samo zanadati se da će ih čuti ovi koji se spremaju u žestoku predizbornu kampanju. I čitajte pismo. I čitajte pismo. Upravo